Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije, danas izdvajamo. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić potpisao 62 ugovora vrijednih 784 tisuća kuna potpora u poljoprivredi i ruralnom turizmu. Osječki Unikom nastavlja s uvođenjem programa ekološkog certificiranja, a kroz pilot projekt razvrstavanja otpada građani mogu smanjiti svoje račune. Nadbiskup Đakovačko-osječki Đuro Hranić pozvao sve vjernike i ljude dobre volje da otvore svoja srca i domove za sve koji nailaze na zatvorena vrata. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić potpisao je 62 ugovora vrijednih 784 tisuće kuna, a ovaj puta potpore su obuhvatile 11 mjera iz programa potpora u poljoprivredi i ruralnom turizmu. Ove godine kroz potpore Osječko-baranjska županija ukupno isplatila 4 milijuna kuna potpora za razvoj poljoprivrede, a paralelno se radi na izgradnji infrastrukture, kao što je 14 sustava za navodnjavanje te regionalni distributivni centar za voće i povrće. Poljoprivreda je oduvijek bila jedan od glavnih čimbenika razvoja na istoku Hrvatske. Svjesni su toga i u Osječko-baranjskoj županiji, pa su krajem godine iz županijske blagajne stigle i potpore u poljoprivredi i ruralnom turizmu. Danas smo potpisali 62 ugovora, 62 korisnika potpore strane Osječko-baranjske županije, u pitanju je 784 tisuće kuna. Radi se o svim sferama poljoprivrede i bavljenja poljoprivrede na području naše županije i svih onih naših poljoprivrednika, OPG-ova, općina, gradova koji se na neki način uključuju u poljoprivredu na jedan konkretan način, to znači proizvodnja, održivi razvoj i sve ono što na neki način Osječko-baranjskoj županiji, ne samo Osječko-baranjskoj županiji, nego na neki način cijelom istoku Hrvatske treba i mora biti core business, a to je poljoprivreda. Pojedinačne potpore pomažu poljoprivrednicima za razvoj vlastitog posla, no županijski novac ulaže se i u druge projekte kojima je cilj razvoj poljoprivrede. Osječko-baranjska županija je u ovoj godini preko 4 milijuna kuna dala ukupnih potpora u poljoprivredi. Naravno, iduće godine nastavljamo sa svim tim potporama i paralelno radimo i gradimo ono što mislim da je još bitnije nego ove potpore, to je infrastruktura za poljoprivrednike koji će koristiti, a puno puta smo već do sada i spominjali i nema potreba sad ponovno o tome u detalje govorimo, ali ću samo spomenuti 14 sustava za navodnjavanje i regionalni distribucijski centar za voće i povrće. Program potpora u poljoprivredi i ruralnom turizmu sastoji se od 14 mjera, te je odobren prošle godine, a ove je dopunjen sa mjerama za stočarstvo. Donijeli smo 5 mjera koje su prošle proceduru sukladno zakonskim propisima i te mjere su, kao što vidite, jako prihvaćene od naših korisnika. Posebno mogu naglasiti da je veliki broj korisnika na koje nam se javlja na mjeru za držanje junica i za kvalitetu mlijeka. Naročito je pohvalno da vidimo da mali proizvođači mlijeka, znači oni koji imaju godišnju proizvodnju od 10.000 do 30.000 kg mlijeka, u prvoj kategoriji se javljaju na javne pozive i potpora koja se njima odobrava je 5.000. 62 korisnika zadnjeg natječaja donosi jednako toliko planova za razvoj poljoprivrede i ruralnog turizma. 10.000 kuna smo dobili za tu potporu, to ćemo uložiti u rekonstrukciju starog podruma, jer prvi stari podrum nam je izgrađen 1909. To ćemo renovirati i nadamo se da bit će to pozitivni odaziv ovog gostiju za degustacija vina. Dobio sam punu potporu od 30.000 kuna, kupio sam pakirnicu za pakovanje tih mojih praškastih granulatih zrnatih proizvoda. Pakirnica je od 100 grama do 1000 grama i sad radim adaptaciju prostora za gdje ću to smjestiti. Naša općina izgradila je ove godine 8 otrasnica. Ukupno te sve otrasnice su izlazile ili na državne ili na županijske ceste. Ukupna ulaganja općine Nesinova su 220 tisuća kuna, a od Osječko-baranjske županije dobili smo potporu od 80 tisuća kuna. Sada je najavljen novi natječaj za potpore u poljoprivredi i ruralnom turizmu u 2019. A sami korisnici su nam otkrili da već imaju spremne projekte koje bi trebali doprinijeti razvoju poljoprivrede. Osječki Unikom nastavlja s uvođenjem takozvanog programa ekološkog certificiranja. Ekološki certifikat broj 6 dobit će zgrade koje se prijave na pilot projekt razvrstavanja otpada u čak 6 kategorija. Na ovaj način ostvarene su dva cilja. S ulica su maknuti veliki kontejneri za otpad, a povećana je i količina odvojeno prikupljenog otpada. Razvrstavanje otpada jedan je od imperativa na području cijele Europske unije, a grad Osijek s velikim uspjehom slijedi sve smjernice za smanjenje količina otpada s jedne te recikliranje s druge strane. Interes građana za recikliranjem pokazuju njihovi prijedlozi prema gradskoj upravi i Unikom. Europski su standardi su često ona razina na koju se često svi ugledamo i pratimo to bez obzira da li se radi o implementaciji novih sustava, procedura ili zakona,
a u ovom slučaju možemo reći da je Unikom postavio standard koji je u ovom trenutku veći od standarda koji su u Europi, barem što se tiče po pitanju gospodarenja otpadom, odnosno razvrstavanja otpada na kućnom pragu. Mi smo odlučili uvesti jedan takozvani program ekološkog certificiranja od strane grada Osijeka i Unikoma, to je naša poznata ekološki certifikat broj 6, što znači da će zgrade koje se prijave na taj pilot projekt dobiti mogućnost odvajanja 6 vrsta otpada upravo u unutar vlastitog haustora, odnosno kućnog praga. Danas su ovaj certifikat dobili stanari ulaza u zgradi na adresi Gornjodravska obala 90A, te su im dodijeljene posude za staklo, metal i organski otpad. Zahvaljujući inicijativi za razvrstavanje otpada, stanari 24 stana ove zgrade sada će imati i manje račune. Time smo postigli dvije bitne stvari, maknuli smo kontejnere s javnih površina, a samim time smo i postigli postotak odvojenog prikupljanja otpada, jer recimo ova zgrada koja ima čak 24 stana je do sad imala 5 posuda od 240 litara, oni su sad, da tako kažem, pali na 2, jer smo im naravno ove ostale posude sukladno njihovom traženju, sukladno navikama koje su usvojili, zamijenili sa posudama za papir, sa posudama za plastiku, sa posudama za biorazgradivi otpad, te za staklo i za metal. Cilj nam je da ovaj projekt uvedemo, odnosno da podignemo razinu prikupljanja otpada i gospodaranja otpada u gradu Osijeku u sve više stambene zgrade do kraja 2019. godine, a u bližoj budućnosti i u sve obiteljske kuće. S time ćemo sigurno podići razinu ekološke učinkovitosti u smislu očuvanja okoliša, čistoće zraka, tla i vode, što naravno u budućnosti ostavljamo i našim budućim naraštajima, odnosno budućim generacijama koje dolaze. Posude za metal i staklo trenutno imaju zelenu boju, a razlikuju se po naljepnici, no u budućnosti bi se to moglo promijeniti. U najavi su projekti sufinanciranja za nabavku kanti za metal i staklo, iako, gledajte, ako malo bolje pogledate vani, svaka država ima nekakvu svoju politiku. Postoje određeni standardi da je recimo papir uvijek plav, kod nekog su kante potpuno sive sa različitim poklopcima, ali upravo mislim da je ovo jedan dobar primjerak kako iz vlastitog nekakvog pogona sa vlastitom infrastrukturom radimo jedne projekte koji daju značajne rezultate. Mislim da bi ovaj primjer Unikoma trebao biti i jedna pozitivna poruka svima nama i inspiracija kako trebamo čuvati naš grad i doseći sve ono što se od nas očekuje u smislu prikupljanja, razvrstavanja otpada, što će u konačnici na ovaj način rezultirati i manjim cijenama računa za sve naše sugrađane. Najavljeno je kako bi tijekom 2019. većina kućanstava trebala dobiti posude za prikupljanje biootpada, čime će se količina otpada na području cijelog grada dodatno smanjiti. Povukavši paralelu s Josipom i Marijom, za koje nije bilo mjesta u svratištu, već su morali prenoćiti u štali gdje je Marija i rodila Isusa, nadbiskup Đakovačko-osječki Đuro Hranić pozvao je sve vjernike i ljude dobre volje da otvore svoja srca i domove za sve koji ovih dana nailaze na zatvorena vrata. U svoju pastirsku božićnu poruku nadbiskup je iskoristio prigodu te prokomentirao i neke od aktualnih događaja. Jednako kao što su Josipu i Mariji ostala zatvorena vrata svratišta, neki su ljudi danas spremni zatvoriti svoja srca pred problemima drugih. Prokomentirao je nadbiskup Hranić porazne podatke o udomljenoj i usvojenoj djeci u godini na izmaku. Mi smo svi svjesni da je i prosječna obitelj daleko bolji odgojitelj nego li ne znam kako savršena odgojna ustanova, gdje su normalna obitelj. I svi mi dolazimo iz neke obitelji, iako smo imali neku osrednju obitelj, nije bilo uvijek sve idealno, nije bilo uvijek sve sjajno, naši roditelji nisu završili ni pedagogiju, niti psihologiju, ali su nas voljeli kao svoju djecu. Razlog malom broju udomljenja ili čak posvojenja leži ne samo u teškim financijskim vremenima, kao što to nije isključivi razlog iseljavanja, mišljenje je nadbiskup. Jednostavno postali smo hladni i svoja srca držimo zatvorenima. No očekivano crkva i nadbiskup ipak su mišljenja da je djetetu bolje i u ustanovi nego u istospolnoj zajednici. Ja sam žalostan kad čujem da netko samo zato, samo zbog svojih sklonosti, doživi nasilje, da ga neko ispremlati i slično što se događa. To nije put, ali s druge strane moramo voditi računa o dobrobiti djeteta. Ako ono mora otići od svojih bioloških roditelja, onda to dijete zavrijeđuje normalnu, običnu, prosječnu obitelj koja počiva na bračnom zajedništvu oca i majke.
Dodao je nadbiskup kako poštuje svakoga čovjeka bez obzira na njegovu seksualnu orijentaciju, te da osuđuje svaki oblik nasilja prema homoseksualcima, no nije za to da takvi parovi mogu posvojiti ili udomiti dijete. Prokomentirao je nadbiskup i slučajeve sve učestalijeg nasilja. Razlog vidi u prevelikoj izloženosti djece takvim sadržajima. Čovjek je ono što blaguje. Hranimo se stalno tim nasiljem, stalno ga usvajamo i onda to jednostavno počinje, nastanjuje se u nama i onda to izlazi iz nas van. Svaki oblik nasilja, mislim da ćemo se svi složiti oko toga da je za osuditi. Osim medija i interneta, negativan utjecaj svakako ima i ponašanje saborskih zastupnika, mišljenje je Hranić. To što se događa u Hrvatskom saboru, da je to doista sramota. Kad oni tako, i to se i znaju i svjesni su toga, da se to i direktno čak prenosi i da se tako ponašaju i odnose jedni prema drugima, da se obasiplju uvredama, to isto nasilje. I mislim da oni koji dospijevaju u sabor, da bi morali biti ljudi visoke moralne razine, kakvoće i da se takve stvari ipak ne bi smjeli dopuštati. Roditelji u svemu igraju ključnu ulogu, a činjenica je da što zbog obveza, što iz nemara, velik broj njih ne provodi dovoljno vremena s djecom, tako da izostaje i ona odgojna komponenta. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić upalio je treću adventsku svijeću na Velikom vijencu u parku Kralja Petra Krešimira IV. U Osijeku. Paljanje adventske svijeće tek dio je programa Adventa u parku, koji najveću posjećenost bilježi upravo u dane vikenda, kada se organiziraju razne radionice, koncerti, a posjetitelji mogu uživati i u bogatoj gastro ponudi. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić upalio je treću adventsku svijeću na Velikom vijencu u parku Kralja Petra Krešimira IV. U Osijeku i tako označio odbrojavanje još nešto više od tjedan dana do Božića. Drago mi da mi je dodijeljena ta čast da upalim treću adventsku svijeću ovdje u Osijeku na adventu, prelijepom adventu koji je stvarno krasan i lijep, mislim da je do sada jedan od najljepših i najposjećenijih. I ovom prilikom naravno zaželio bih iskoristiti priliku zaželiti svim građanima grada Osijeka i svim onima koji nas gledaju, svim žiteljima Osječko-baranjske županije, blagoslovljen Božić, sretnu i uspješnu 2019. godinu, kako njima, tako i njihovim obiteljima, da im se svi planovi ostvare, da ih služi zdravlje i sreća. Paljenje adventske svijeće tek dio je programa Adventa u parku, koji svakog dana posjetiteljima donosi nove sadržaje. Mi smo iznimno zadovoljni posjećenošću Adventa u parku. Trudili smo se s raznim programima obogatiti ovo vrijeme Božića, ove prekrasne dane dok čekamo naš Božić. Eto, ono što bi još naglasila, znači u srijedu imamo Baranjski stol, jednu gastro manifestaciju, imat ćemo brojne predstave za djecu, imat ćemo razna iznenađenja za građane, a osim toga u subotu 22. nas očekuje veliki koncert Gustafa. Advent u Osijeku tako je postao atrakcija ne samo za Osjećane i njihove goste, već i turiste kojima je motiv dolaska u grad na Dravi upravo Advent u parku. Osijek je grad, Osijek je glavni grad Slavonije i Baranje i mislim da Osijek zaslužuje ovakvu jednu lijepu manifestaciju. Vidimo da je posjećenost jako lijepa, svi vole doći u naš Osijek, pogotovo sada kada je pao snijeg, imamo pravu zimsku idilu i pozivamo sve da dođu, oni koji nisu bili, očekuju ih brojna iznenađenja i krasni programi. Dijelić prave blagdanske kulise Adventa u parku, u Osijeku su i fenjeri koji stvaraju posebno toplo ozračje, što primijete i brojni posjetitelji. Sa fenjerima smo htjeli upotpuniti ugođaj adventa i blagdanskog raspoloženja. Sami fenjeri po sebi su, bar za mene, suprotnost mraku, hladnoći, a baš to je za advent nam treba, suprotnost tome, znači toplina, svjetlost, ugođaj, obiteljsko raspoloženje i zato smo tu. U adventskoj kućici grada Osijeka redovito svoj rad predstavljaju udruge i ustanove s područja grada, a ovoga puta tu su ulogu odlično odradili učenici osnovne škole Tenja. Četvrti C razred je sa četvrtim A, napravili su kolačiće i posude pa prodaju. Što ćete onda s tim novcem? Za ekskurziju skupljaju, pa kako bi svi razredi mogli ići. Odlično. Kako se tebi sviđa ovaj advent? Jesi malo obišla možda već? Jesam, već sam bila par puta, baš mi se sviđa, a pogotovo tamo onaj mali dalji dio. Blagdanski ugođaj dodatno upotpunjavaju i veseli vrtuljci za djecu, dok odrasli uživaju u ostalim atrakcijama adventa u parku. Baš smo sretni što je tako prekrasno, sve ono, mislim, poblještavilo naravno kako i treba za Božić. Jako mi se sviđa, volim što ima tih i hrane, ono, mislim,
ali i svakih tih rukotvorina što ljudi prodaju i što su se trudili, radili, breza i tako te udruge razne, jako mi se sviđa, lijepo je. Kako vam se sviđa advent? Odlično. Što vam se najviše sviđa? Ma sve. Ja sam iz Bosne i super je. Lijepo što se okuplja, svijetiš ovako veselo. Pravo praznični duh. I dalje nastavljamo sa programima, nastavljamo sa bogatom ponudom, gastronomskom ponudom iz područja Slavonije i Baranje. I eto, pozivamo sve građane, sve ljubitelje grada Osijeka da dođu i da provedu ovo razdoblje ovdje kod nas u prekrasnom ambijentu parka u Osijeku. U dvorištu Sokolskog doma možete uživati i na nikad većem gradskom klizalištu, a ledena ploha od 1500 četvornih metara klizačima daje priliku za uživanje u zimskoj idili. U sklopu programa Advent u Baranju u Reformatorskoj crkvi u Kneževim Vinogradima održan je koncert u izvedbi Crkvenog zbora Hrvatske starokatoličke crkve i Šaptinovaca. Budući da je u blagdansko vrijeme ljudima potrebno duhovna nadahnuća, upravo je ovaj prijateljski koncert bio dobra priprema za Božić. Sljedbenici reformatske vjeroispovijesti na treću nedjelju adventa u crkvi u Kneževim Vinogradima kao duhovno nadahnuće na poklon su dobili adventski koncert. U najstarijoj, nedavno obnovljenoj crkvi u Baranji, osim koncerta, mogla se pogledati izložba o životu reformata iz Kneževih Vinograda. Pozvali smo zbor starokatoličke crkve iz Šaptinovaca. Prije par godina sam bio tamo kao gost pozvani. Jako mi se sviđala ta njihova liturgija i njihove pjesme i onda, već onda sam odlučio da ću iskoristiti jednu priliku da ih pozovem da tu kod nas u Baranji ljudi upoznaju se sa tim pjesmama i sa tim liturgijom. Trenutno u Kneževim Vinogradima živi 40 vjernika reformatske vjeroispovijesti. To je jako mali broj već, ali uspjeli smo lijepo urediti crkvu, to je važno i nastojim iskoristiti i dobru akustiku crkve da što više koncerata, zajedničkih programa bude da ljudi dolaze. Adventski koncert žiteljima Kneževih Vinograda poklonio je Crkveni zbor Hrvatske starokatoličke crkve iz Šaptinovaca. Zbor, ovisno o crkvenom godišnjem dobu, sad smo u adventu ili do šašću, pjevaju se adventske pjesme, većinom one stare koje su se nekad pjevale u katoličkoj crkvi. Mi smo ostali tradicionalna crkva koja ništa ne menja, ostajemo u tradiciji. Tako da ovo što budete iz repertoara čuli, oni koji su stari ljudi mogu se sjetiti da se to nekad pjevalo u nekadašnjoj rimokatoličkoj crkvi. Prigoda ovih adventskih pjesama i priprava ta jeste da razmišljamo, odnosno da meditiramo sami sa Bogom i sa sobom, da sve ono što je neispravno promenimo, ono što je dobro da ostavimo, a ako smo nešto nekome zgriješili, da u ovome vremenu do onog trenutka kad budemo slavili Božić tražimo oprost. Koncert je primjer da bez obzira koje su vjeroispovijesti, svi vjernici vjeruju u jedno i slave jedno. A kako je župnik Topolski poručio, važno je samo imati mir u vlastitom srcu kako bismo ga mogli dati i drugima. U susretu 18. kola prve HNL nogometaši Osijeka pobijedili su Inter iz Zaprešića 6-0, što je najuvjerljivija domaća pobjeda bijeloplavih u samostalnoj HNL. Tri pogotka u toj pobjedi postigao igrač utakmice Mirko Marić u 13., 81. i 90. minuti, dok su strijelci za osječkog prvoligaša bili još Hajradinović iz 11. u 34. te Henti u 45. i Špoljarić u 83. minuti susreta. Nakon prvog jesenskog dijela prvenstva prve HNL, osječki prvoligaš zauzeo je drugo mjesto na tablici s 34 boda, dok je jesenski prvak zagrebački Dinamo sa 43 boda. Treća je Rijeka s 33 boda i susretom manje. Mi smo danas baš preuranili sa poklonima
i darivali Osijek. Potpuno zaslužena pobjeda Osijeka. U obrambenom dijelu smo radili katastrofalne greške u puno segmenata. I to, nemam kaj puno pričati. Dobili smo 6 komada, pokrit se po ušima, pokušati provjetriti slačionicu, pokušati napraviti nešto da druge sezone ta borba za 8. mjesto, koja je naša realnost, bude konkurentna. Zahvalio bi svim ljudima koji su jutros bili 7 sati ovdje do 9, koji su omogućili uopće da se ova utakmica igra, znači našim zaposlenicima, navijačima, simpatizerima, tako da zaista mislim da tu energiju koju su jutros pokazala, da smo mi to uspjeli prenijeti na terenu. Neću previše o današnjoj utakmici, apsolutno zaslužena pobjeda. Mogli smo zaista možda koji gol više, imali smo neke određene probleme, ali mislim da zaključimo da ova polusezona zaista bila jako dobra, s jako dobrim utakmicama. Mislim da smo najefikasnija momčad lige. Završili smo na drugom mjestu, tako da evo, imamo puno razloga za zadovoljstvo. Naravno, poželio bih svim našim navijačima, svima vama sretan Božić i novu godinu. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, u unutrašnjosti zemlje hladno. Uz povremeno više oblaka u istočnoj Slavoniji, mjestimice može biti i prolaznog snijega. U kopnenoj Hrvatskoj vjetar će biti slab jugozapadni i zapadni. Jutarnje temperature zraka na kopnu prave zimske, od -9 do -3 Celzijeva stupnja, a najviše dnevne u kopnenoj Hrvatskoj između -1 i 4 Celzijeva stupnja. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Ugodan vam ostatak dana.